Može, može. Da, jako teško bilo utamicu, sve 120 minuta, to je bio borba i ništa, na kraju jako smo sretni što smo osvojili mi, ali moram isto čestitati Hrvatsku kako su igrali, imaju to navijače, top igrači, oni zaslužili isto to. Lovro ti je jedan od najboljih prijatelja, na kraju ispred tragiča utakmice, si možda pričao s njim? Da, pričao sam, rekao sam da mora imati glavu gore, on je top igrač, sigurno da će imati još dobri momenti sa reprezentacijom i siguran sam da Hrvatsku će dobiti isto i neki dan i šta ja znam, Liga nacija i sve najbolje, ja njima želim uvijek. Kad si ušao Ilu dobio si veliki pljesak Hrvatske navijača. Čuo sam i prije utakmice to je bio jako posebno za mene i trebam samo zahvaliti njima. Dobro, za mene dobro, ja sam se osjetio kao doma, ali dobro, znamo svi kako su hrvatski navijači, kako navijaju i dobro, na kraju za nama nije to bilo lako, naravno, ali dobro, na kraju imali smo i mi isto naš navijači i obitelji, ljudi s kući koji su na pratili to i onda na kraju smo sretni.